vas biti ključno pitanje kampanje? Pa gledajte, ključno pitanje će vam biti sigurno ne pitanje retorike. Tko će više izgovoriti latinskih poslovica ili tko će reći više mudrih stvari. Nit kampanje će biti da svjedočite svojim djelima, da pokažete što možete napraviti za svoj domovinu, što ste napravili u svom životu, u području poslovnog svijeta, u području znanosti, inovacija, predstavljanja hrvatskog inozemstva, kakvi je vaš utjecaj na neke od vodećih svjetskih sila, što vi to možete donijeti Hrvatskoj, kakve investicije možete donijeti Hrvatskoj. Nema mjesta u Hrvatskoj gdje ja odlazim ako nećete pronaći neku investiciju. Odite u Split, odite u Rijeku, sveučilište na koji smo ponosni, odemo u Pulu, sveučilište na koji smo ponosni, odemo u Osijek, odemo u Zagreb, idemo razgovarati o jednom iznimno važnom segmentu. Koliko Hrvatsku danas možemo napraviti atraktivnu da postane strateški partner vodećim državama svijeta? Ko to može napraviti? I ja bih rekao na jedan poseban način, ovo je jedan sjajan period da mi svi kandidati pokažemo zapravo što mi možemo ponuditi hrvatskom čovjeku. Ovo nije pitanje. Ovo nije pitanje izbora za predsjednika Republike Hrvatske što se tiče našeg vlastitog ega. Nitko nije dovoljno dostojan da može biti predsjednik Republike Hrvatske. Ono što mi možemo napraviti, pokušati ponuditi neku varijantu što će pokazati što naše srce može napraviti za hrvatskog čovjeka, biti ponizan i skroman i unutar te skromnosti i svoga znanja reći ja stojim na čelu Hrvatske države koja će u naredne 5 godina napraviti iskorake. To je predsjednik kako Hrvatska treba. Svako od nas treba svoj ego reducirati. Ovo nije pitanje utrke predsjedničkih kandidata. Ovo je pitanje budućnosti Hrvatske države. I na ovaj način ja doživljavam, ja bih rekao, ove predsjedničke izbore. Ja ću čista srca svakom predsjedničkih kandidata dati ruku, pomoći u bilo kojem segmentu. U konačnici i nakon ovih predsjedničkih izbora život i dalje, a ja vam moram priznati da moja trajna i vječna inspiracija ostaje naša domovina u koju duboko vjerujem i to će biti Hrvatska morala, čestitosti, poštenja. Hrvatska u kojoj se političari nakon svog mandata neće sramiti i hodati hrvatskim ulicama. I takva Hrvatska će se dogoditi jer drugačija Hrvatska nema šanse. Hvala vam lijepo. Kakvu podršku očekujete od Istre? Ja vam moram priznati izvanredno. Svi ljudi u Istri s kojima sam razgovarao razmišljaju na ovaj način kojim ja govorim. Ovo su skromni, pošteni, čestiti ljudi. Ovi su ljudi zapravo danas, evo ja ne znam, možda 300, 400, 500 mladi ljudi sam upoznao. Znate šta im je motiv? Želi živjeti sretni u Hrvatskoj budućnosti. Svi su me zaustavili i pitali, profesore, što možemo napraviti ovih narednih 5 godina da mi ostanemo u Hrvatskoj? Ja sam im spomenuo projekt povratka mozgova, gdje smo u periodu 6 godina vratili 150 doktora znanosti u Republiku Hrvatsku. I to je na Hrvatska. Ako razgovaramo s druge strane, sa velikim brojem ljudi iz Istre, oni žele da se ojača privatni sektor. Ja ga jako dobro razumijem. Država nikada ne smije smetati razvoju privatnog sektora. I ovo su ljudi, ja opet ponavljam, ljudi koji vole Hrvatsku. Nemojmo zaboraviti podatak, danas mi je niz njih posjetilo da tijekom Domovinskog rata mobilizacija veća od 90% ljudi iz Istre, a rat se nije vodio u Istri. Ljudi su dali svoje živote, srce, da se obrani Hrvatska država. To je Istra koju sam ja danas upoznao i koju znam od ranije. I hvala takoj Istri i ja ću biti uz nju.